Ako pokrećete biznis i želite izgraditi vlastiti brand. Ako već neko vrijeme poslujete, no niste iskoristili sve mogućnosti koje vam brendiranje pruža. Ako ste freelancer u području marketinga i želite produbiti svoje znanje o području brendiranja. Ili jednostavno, ako ste poduzetna osoba koja želi izgraditi čvrst brand, ova edukacija odgovor je za vas. Pomoći će vam da postavite čvrste temelje svog brenda i da znate što sve trebate raditi kako biste se uspješno brendirali. Edukacija od temelja brenda do uspješnog brendiranja sastoji se od 7 video lekcija te PDF knjige, odnosno brand bilježnice s puno primjera, razumljive teorije i zadataka za vas. Ako želite kreirati i strukturirati vlastiti brand, a ne znate odakle početi, ova edukacija kompletan je i razumljiv vodič koji će vam pomoći u tome.